Prvi med od originalnih medova jeste al-meddu tabi'i ili prirodni med ili prirodna dužina. Mal meddu tabi'i wa ma mithaluh? Šta je to prirodni med i koji su njegovi primjeri? Al-medd at-tabi'i huwa ma lam ya'ti qablahu aw ba'dahu hamzun aw sukun. Prirodni med je situacija kada imamo slovo medda, a prije njega ili poslije njega nije došao niti sukun niti hamza. Misal, kao u primjeru qala. Ovdje imamo riječ qala. U sredini nje vidimo da imamo elif, a elif je od slova medda. A prije tog slova medda ili poslije njega nije došao niti hemze, niti sukun. I zato kada produžimo kale, kažemo da je to prirodna dužina. Što se tiče drugog primjera, je kulu. Imamo vav, a vav je od slova medda. A vidimo da prije njega i poslije njega nije došao niti hemze, niti sukun. Pa zato dužina koju čujete je kulu, je prirodna dužina. Što se tiče primjera qila, u sredini riječi imamo harf ja, a harf ja je od harfova medda. Prije njega i poslije njega nije došao niti sukun niti hemze. I zato dužina koju čujete qila je prirodna dužina. Kam haraketan yumad? Koliko se haraketa produžuje ovaj med? Yumaddu bi miqdari haraketain. Njegova dužina biva koliko dva haraketa. Misal, kao u primjeru nuhiha. I na kraju pisat kaže iqra is surata at-taliya. Pročitaj sljedeću suru wa ta'ammal ma fiha min al-madd at-tabi'i. I pronađi svaki prirodni med ili prirodnu dužinu koja se nalazi u njoj. Qala Allahu ta'ala wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu s-salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.